brate i sestro, dok sjediš, kasnije ćeš ustati, dakako. Ali sada dok sjediš, molim te, dok ovako glazba negdje tamo u pozadini svira, molim te da si prvo da zatvoriš svoje oči. To će ti jako puno pomoći. Zašto zatvaramo oči? Ne zato da padnemo u neki trans ili ne znam što, nego da budemo poput Joba. Job je sklopio savez sa svojim očima. To je nešto nevjerojatno. Mi smo čuli da se sklapa savez sa Bogom, ali kako sa svojim očima? Ali tako piše u Svetom pismu. Sklopio sam savez sa svojim očima, da nikada neću pogledati djevicu, kaže Job. Brate i sestra, što nam to govori? To nam govori da tijekom dana vidimo svašta, čujemo svašta. Puno lijepih stvari, ali osim tih lijepih stvari ima tu i ružnih stvari. Zato sam te zamolio da zatvoriš svoje oči i da sada s njima sklopiš ti svoj savez. I da tim očima, iako nisu savršene, ali one su ogledalo duše, da ti tima očima, tvojim očima, sada u svojoj duši gledaš nebo. Zato je potreban čist pogled, čisto srce i čežnja za nebom. Evo, gledaj nebo svojim očima. Možeš si zamisliti kako to nebo lijepo izgleda. Ali ponajprije raduj se. Jer ovdje u tom nebu, ne u tvom nebu, nego općenito u nebu, tamo gdje kraljuje presveto trojstvo, ima mjesta za tebe. Sad zahvali na tome, dragom Bogu. Zahvali Isusu što je otišao Ocu pripremiti tebi mjesto. I to predivno mjesto. Pokušaj sad svojim očima, duhovnim očima, jer ove su ti zatvorene. Pogledaj one široko rasprostrte ramena koje te žele dočekati. To je ljubav Boga Oca, ljubav Sina i ljubav Duha Svetoga. Široko rasprostrta ramena su ramena Isusa Krista, njegove probodene ruke, ruke dobrog pastira. I sada čezni, čezni za Gospodina. Pokušaj u svom srcu probuditi tu želju, čežnje za Bogom. Čezni više nego za nekim napitkom, nekim jelom, nešto što voliš ili za nekim jako čezneš jer ti neko nedostaje. Tako ti sada čezni za Gospodinom, za nebom. A sad te molim da ustaneš. Pjevat ćemo pjesmu Duhu Svetome, ali prije toga učinit ćemo znak Svetoga križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Dođi, Duše Sveti. Mi te molimo, pohodi naša srca. Duše Sveti, ja te molim,
ispuni svojom svetom prisutnošću srce svake moje sestre i svakog mog brata na ovom mjestu. Da večeras svatko bude imao spoznaju u svom srcu da je ljubljeno Božje dijete i da je Krist jedina nada. On je samo ljubav. Brati i sestro, možda u svom srcu osjećaš neku tugu, da možeš pronaći radost. Ja te ne želim sada privremeno utješiti i kazati, čuj, bit će to sve dobro, ne sakiraj se, malo, nabaci sad smiješak, pa tako izdrži do kraja, a onda, kako god želiš, ja to ne želim tebi reći, nego želim ti kazati da si došao na susret s Isusom Kristom, koji je tvoja nada, koje je tvoje potpuno ufanje, koje je garancija toga svega što će biti kada prekoračiš prag smrti, prag života vječnoga. On je ta nada koja već sada započne. Isus Krist,
jedini tvoj pravi prijatelj. Ponekad mislim da ja sam tvoj prijatelj. Možeš misliti. Ja te mogu samo izigrat, jer sam samo čovjek. Ali Isus Krist to nikada ne može i nikada neće. Jer On ostaje vjeran zauvijek i ljubi te bez kraja, bez granice. Brate i sestro, sad te molim, otvori svoje srce Gospodinu, da možeš danas čuti riječi koje su pune nade, riječi koje će dotaknuti, vjerujem, tvoje srce, riječi koje će te prožeti, koji će udahnuti sjaj, novosti, preporođenja u sakramentu krštenja, po kojima ćeš prepoznati da si pozvan živjeti bogoslovne kreposti, to jest vjera, ufanje i ljubav. To će biti navještaj Božje riječi. Zapjevajmo još jednu onu pjesmu, Duše Sveti dobrodošao. I neka svako srce u svojoj čežnji za Gospodinom ispjeva tu pjesmu. Neka to bude tvoja molitva. Molitva koja će biti uvod u to sve što će se večeras dogoditi. I očekuj sve od Gospodina. Očekuj da će te Bog danas srušiti s nogu. Da ćeš moći i trebati stati izvan sebe. Izvan sebe to znači potpuna promjena. Da ćeš postati drugi ti. A sve to možeš u onome koji te jača. U nadi, u susretu s Isusom. Dobro, došao, Duše Sveti, dobro došao. Thank you.
Evo, izvolite sjesti, draga braćo i sestre, dobrodošli na ovaj susret. Jako se radujem što vas vidim večeras u ovoj crkvi, drago mi je što ste se odazvali. Evo, a radost moja također je velika zbog toga što je s nama naš povjerenik za mlade, naš nadbiskupije, koji se zove velečasni Filip Perković. On je inače župnik u Višnjevcu. I jako voli mlade ljude i za njih izgara. Pa evo, dočekajmo ga jednim pljeskom, neka malo... Velečasni Filip voli kad se mu plješće, pa zato šalim se naravno. To je jedna šala, evo tako da malo i velečasni Filip se opusti, a isto tako i vi. Evo, samo nemoj pasti na pot. Neću. Evo, izvoli. Neću. Hvala, Areko, što voli kaditi, to je strašno. Prije nego što počnem sa ovim razmišljanjem večerašnjim, zamolio bih samo Marka da nam pročita jedan odlomak Svetoga pisma. Iz poslanice Svetoga Pavla, apostola Rimljanima. Smatram uistinu sve patnje sadašnjeg vremena nisu ništa prema budućoj slavi koja se ima očitovati u nama. Doista, stvorenje sa svom žudnjom iščekuje ovo objavljenje sinova Božjih. Stvorenje je uistinu podvrgnuto ispraznosti, ne po svojoj volji, nego zbog onoga koji ga podvrgnu, ali u nadi. Jer i stvorenje će se osloboditi robovanja pokvarljivosti, da sudjeluje u slobodi i slavi djece Božje. Jer znamo, sve stvorenje zajedno uzdiše i muči se u porođajnim bolovima sve do sada. Ali ne samo ono, i mi koji imamo prvine duha, i mi u sebi uzdišemo iščekujući posinstvo, otkupljenje svoga tijela. Ta u nadi smo spašeni. Nada pak koja se vidi nije nada, jer što tko gleda, kako da se tomu i nada? Nadamo li se pak onomu čega ne gledamo, postojano to iščekujemo. Tako i duh potpomaže našu nemoć. Doista ne znamo što da molimo kako valja, ali se sam duh za nas zauzima neizrecivim uzdasima. A onaj koji proniče srca zna koja je želja duha, da se on po Božju zauzima za svete. Hvala Marko. Evo, kada me neki dan Arek nazvao i kaže da bi volio da dođem ovdje večeras i nešto malo progovorimo, ne samo o ovoj temi, nego općenito o jednom događaju kojega iščekujemo, a to su za evo, 2 godine, nešto malo manje od 2 godine će biti u Vukovaru susret Hrvatske katoličke mladeži koji će biti održan baš pod pokrovom, da se tako izrazim, ove naše kršćanske nade. I malo razmišljah o tome što da večeras evo vama kažem o toj temi koja je duboko kršćanska. Ja ne znam ovako lijepo kontemplativno, sad da ja malo tebe ishvalim, jel? Ja ne znam ovako lijepo kontemplativno baš govoriti kao što to Arek na početku činio, ali opet nadam se evo da možda ako i bude pomalo neke stvari koje će neko reći ovo je sad ko neko predavanje, nemojte mi zamjeriti. Doista mi je želja da na neki način malo prodremo, izađemo u dubine onoga što nazivamo nadom. Da naša nada ne ostane površna stvar, nego da doista nastojimo prodrijeti u dubinu onoga što stvarno kršćanska nada jest. Rekao mi Arek na početku, ne smijem previše hodati, tu je kamera pa neće me povatati koliko treba, pa ću ja onda malo improvizirati sada. Evo, volio bih ovako, ja vjerujem da svi vi koji ste došli večeras ovdje imate neku svoju nadu. Ko se nada da će sad proći ispite kad dođu ispiti? Ko se nada proći ispite? Jako malo vas je. Ovi ostali ili znaju da će proći ispite ili ono baš ih briga. Dobro, okej, ima. Ja vjerujem da svi koji su na faksu nadaju se. Ko se nada ovako u životu imati nekakvu, barem jednu dovoljnu dozu zadovoljstva, sreće, veselja, prihvaćanja i tako?
Malo više nego za ispite. Dobro je, okej. Okay. Napredujemo, idemo prema naprijed, super. Da, puno sad ja tu ne ispitujem, ispita ćete imati kod svojih profesora. Vjerujem da kada bismo o mnogim stvarima ovako razmišljali, posebno o stvarima koje u sebi jesu vrijedne i tako dalje, da bi svi od nas imali mnogo toga reći čemu se mi nadamo. I upravo stoga, kada promatramo nadu, možemo vidjeti kako nada ima kao nekakve slojeve, lejere. Možemo reći da postoji kao jedan sloj onih nadanja koja su usmjerena na vrlo blisku ili nekakvu budućnost koja nam je pred nosom, što bi se rekli. S druge strane, postoji neka nadanja koja imaju jedan svoj put kojega čovjek mora proći, kako bi uopće došao do ispunjenja te nade. Danas, dok sam bio na svetoj misi tamo u Višnjevcu, evo tamo sam sa služenja svete mise došao ovdje, slušao sam prvo čitanje i onako mi je kliknulo, pa vidi kako dobro čitanje za ovu moju temu. Ne znam koliko vas je bilo možda danas na misi, je li bio neko, evo ima ih par, super. Knjiga Tobina, ne znam, vjerujem da ste čuli za knjigu Tobinu. Tobija je bio jedan čovjek koji je u progonstvu nastojao, evo, da ljude koji su bili zbog različitih razloga ili žrtve nekakvih progona ili ubojstava i tako dalje, on ih je ukapao. Ali dodirnuti mrtvaca za Židova je značilo onečistiti se. I onaj koji je bio nečist, taj nije mogao prisustvovati određenim svakodnevnim stvarima koje su bile dio židovskog života. I jedne večeri je tako Tobija išao sahraniti jednoga čovjeka koji je bio ubijen i da ne uđe u kuću, ostao je izvan kuće spavati. Spavao je pod jednom strijehom iz lastovićega gnjezda, palo mu je malo, kako kaže ovdje knjiga Tobijina, tople ptiće izmetine na oči i on je oslijepio. Evo i danas ste imali malo oči zatvorene prije ovog moga razmišljanja. Dakle, jednostavno, njegov svijet se pretvorio iz onoga svijeta koji ima boje i obrise i tako dalje, u jedan svijet koji ima tamu. I u takvom raspoloženju Tobija i njegova žena ulaze u jedan, da tako kažem, ono što često događa u bračnom životu, jedan sukob, je li tako? Dobro, ovdje u ovom sukobu Tobija ispada ovoga pozitivaca, ali nemojte, drage djevojke, zamjeriti na tome. To ne znači da je ovoga uvijek žensko negativac u tim stvarima. Dakle, to je samo jedna poredba iz ove knjige. I kaže, dakle, oni su se nešto sukobili i kaže žena njegova Tobi, razgnjevi se žena na to, pa ćemo. Očito, zaludu ti nada, sada na vidjelo izađoše tvoje milostinje. Time ga je i takvim riječima grdila. Dakle, gdje Tobija je odlučio neku stvar ne napraviti što su svi ukućani željeli i na ovaj način je ona njega prekorila. Kaže, zaludu ti ta tvoja nada. I upravo zbog toga što živimo, vjerujem, u vremenu u kojemu čovjek osjeća kako nada često kopni i pod udarima pod kojima se nalazi, vidimo kako se naše nade često znaju rasplinuti. Zato je jako važno, posebno za nas kršćane, da nadu shvatimo. Da razumijemo što znači nadati se. U ovoj Tobijinoj knjizi vidimo da usprkos tome što Tobija nije iskoristio jednu stvar, da sad ne ulazim previše u priču o svemu što se događalo, ali ipak Tobija ostaje u nadi. Kasnije se do konca knjige Tobijine pokazuje kako ga ta nada nije razočarala, iako je morao biti strpljiv. E sad, već je rekao i pater Arek ovdje na početku, što je to nada? Kada kažem, rečeno mi je da je ovo danas i kao nekakav vjeronauk, jel tako, kateheza, pa ću evo kao neki vjeroučitelj sad kratko nastupiti. Dakle, nada je jedna od bogoslovnih kreposti. Postoje tri. Vjera, ufanje, nada i ljubav. Te tri. To su one najuzvišenije kršćanske kreposti. I upravo u tome, dakle, u tome što je nada stavljena kao uzvišena kršćanska krepost uz vjeru i ljubav, o kojoj vjerujem da ne trebam puno govoriti, često nada možda onako bude u drugom planu. Kad kažem Bog je ljubav i tako dalje,
ljubavi svi vole govoriti. Posebno u današnje vrijeme, ono, joj, ljubav, super, ljubav, i tako dalje. Vjera, naravno, vjera je uvijek jedna stvar koja za nas, vjernike, stoji kao jedan temelj, stoji kao jedan stup svega onoga što mi jesmo. Ne znam ako je neko možda od vas išao na ovo što mi imamo za animatore u Đakovu i tako dalje, onda smo znali imati jednu radionicu koja se zove dražba vrednota, dakle gdje se kao igramo, pod navodnicima, dražbu, različite vrednote. I onda bi uvijek vjera i ljubav su bili ono, ljudi su se pokušali pokidati za to, joj, moramo to. Međutim, nada je uvijek nekako prošla kao malo, kao ono Ivica Kostelić kad ide na, pa je onako jednostavno kao izmigoljila između razno raznih stvari. No, jesmo li baš u pravu kada dođemo i kažemo da, kad stavimo nadu pomalo onako u nekako drugotno mjesto? Nada je u sebi jedna izričaj naše želje za sreću. Mi smo kao ljudi tako, da tako kažem, kako se kaže, sad se ne mogu ni sjetiti, vidiš, da idemo prema sreći, da težimo prema nekakvom unutarnjem ostvarenju. I tu težnju za srećom u nas, u ljude, postavio je sam Bog, od samoga početka. I za nas vjernike, kada promatramo put, vjernički put, kad promatramo povijest crkve, povijest izabranoga naroda i tako dalje, uzor nade će uvijek biti osoba, dakle, kao onako jedne najveće nade koju je čovjek ikada pokazao prema Bogu, neće biti osoba Isusa Krista. Isus je Bogo čovjek, ali od nas ljudi Abraham. Sjećate se pripovijesti i svega onoga što se događalo Abrahamovom životu, posebno od onoga trenutka kada mu Bog govori: odi iz svoga grada, ostavi sve što jesi. Abraham je, zapamtim, bio bogat čovjek koji je imao i sve ono što mu je bilo potrebno za život i status itd. itd. itd., za čim čovjek danas često i teži. Ostavi sve to, skloni to sa strane i pođi u zemlju kamo ću ti pokazati. Dakle, ne kamo sam ti pokazao, nego kamo ću ti pokazati. I Abraham kreće na taj put. Kako je Pavao u poslanici Rimljanima lijepo izrekao: u nadi protiv svake nade povjerova Abraham. Kako se možemo nadati protiv svake nade? Kako se nadati ako postoji protivština toj nadi? Da budem kvazi nekakav filozof pa ispadnem jako pametan. Za nas, draga braće i sestre, kada govorimo o nadi, ne smijemo ju razdvajati od ovoga što malo prije rekao, od ostalih kreposti. U svojoj biti one su isprepletene. I nada, i vjera, i ljubav su isprepletene. I ne možemo ih razdvojiti pa svaku sada pojedinačno negdje staviti u nekakvu našu životnu kategoriju ili neki naš dio životnoga puta. Nužno se nadamo ukoliko vjerujemo. Nužno vjerujemo ukoliko se nadamo. Ukoliko vjerujemo, nužno ljubimo. I sve te stvari, draga braćo i sestre, su međusobno povezane. Ne možemo sada reći: aha, ja sad ljubim, ali nemam nade. Nešto fali. Kao švicarski sir. Ima svojih rupa kroz koje prolazi ne vjetar, nego kroz koje će proći taj poticaj Duha Svetoga koji nam daje kreposti i neće nas u potpunosti obuhvatiti. I upravo zbog toga vjera i nada, kako kaže i Papa Benedikt u svojoj enciklici Nada spašava, Spes Salvi, kaže da su nerazdvojive. Mi ne možemo gledati nadu i razdvojiti od vjere. I upravo zbog toga, ako želimo rasti u vjeri, moramo rasti u nadi. Ako želimo rasti u nadi, rastemo i u vjeri. Ako se želimo nečemu nadati, tada to o čemu se nadamo moramo obuhvatiti i vjerom. U vrijeme kada je kršćanstvo, da tako kažem, bilo u svojim povojima, Rimljani su imali jedan natpis kojega su znali uklesati na svoje nadgrobne spomenike,
i na nekakva druga mjesta kojima su pokazivali jednu stvar koja je i danas prisutna u vremenu u kojemu mi živimo. Kako je glasio taj natpis? Kaže: o, kako brzo izništavila uništavilo upadamo. Ili in nihil ab nihilo quam cito recidimus. Dakle, kako brzo iz ničega upadamo u ništa. I upravo taj mentalitet koji je bio prisutan na vrhuncu moći jednog rimskog carstva, možemo primijetiti u današnje vrijeme. Gdje često možemo vidjeti da je nada na tržištu i ima svoju cijenu. Koja je cijena nade? Ovisi o tome s čim se želite nadati. Ako se neko želi nadati sa bocom dobroga Pelinkovca, vjerujem da će pronaći za nekakvu vrlo finu smotu. Ako se neko želi nadati uz par grama trave, može i to pronaći za par sto kuna, vjerojatno. Ili ako se neko želi ponadati uz heroin ili kokain, isto tako će naći dosta toga. Ako se neko želi ponadati uz promiskuitet i tako dalje, i to će isto pronaći za manju ili veću cifru. Ako se neko želi nadati u svome životu uz različite druge stvari, koje danas vidimo da su poput izloga na ponudu, posebno vama, mladim ljudima, naći ćete za sve cijenu. I imat će tržište, će uvijek biti. Vi koji, vjerujem da ima vas koji studirate ekonomiju, jel tako? I to tržište ima svoje zakonitosti. Je malo gore, malo dole i tako dalje. Vidimo da često i mediji sudjeluju upravo u tome da na neki način te stvari ti stave. Pa onda velika rasprava oko legalizacije ovoga ili onoga i tako. Isto super, ono, to će učiniti svijet 100 puta boljim mjestom što ćemo legalizirati ovo ili ono. Dakle, jednostavno se dogodi da je danas nada ponuđena po svojoj cijeni. Možemo li cijeniti ili staviti nekakvu cijenu kao što ovi stavljaju kad uđete u Konzum, stave onu pločicu na kojoj piše sniženo 9,99, pa onda ispod piše sniženo 9,98, onda su svi vesele, vidi kako su snizili. Dakle, možemo li staviti na duhovnu stvarnost nekakvu cijenu? Teško. Teško možete procijeniti određenu duhu. Jel bi mogli procijeniti koliko košta ljubav vaših roditelja? Bila ima jedna ona priča kad je onaj dječak donio mami onu ceduljicu na kojoj je napisao da je, ne znam, pospremio kuću 10 kuna, pa je napravio ovo 5 kuna, ovo je tako jedno 6, 7, 8 stvari, sve zajedno recimo 50 kuna. Mama mu je dala 50 kuna i onda je on išao kupio si nešto. Drugi dan je našao na svom krevetu ili na svom radnom stolu ceduljicu na kojoj je mama napisala: odgajala ga cijeli život 0 kuna, ovo ili ovo, ono stvar 0 kuna, sve zajedno 0 kuna. Da bi to, onda to nječaku malo proradilo, kliker da tako kaže, pa je vratio mami tih 50 kuna. Jedna lijepa, poučna, onako banalna priča, da se tako izrazim, koja nam pokazuje nemoguće je staviti cijenu na neku duhovnu stvarnost. A posebno kad je riječ o tako uzvišenim stvarnostima kao što je vjera, ljubav i nada. I upravo zbog toga pogrešno je misliti da možemo nadu cjenkati se s njom, da možemo tražiti tržište nade. I upravo zbog toga je u ovome vremenu u kojemu mi danas živimo, možemo prepoznati kako postoje neprijatelji nade. Nazovimo ih neprijateljima. A oni su s jedne strane ravnodušnost, dakle sve ti ravno. Super. Druga stvar je besmisao. Sve je bez veze. Ma je, šta, ma bez veze, ovo je bez veze, a ono je bez veze, a ovo je stvar glupe, a ovo je ovako, a ovo je ono. I treća stvar koja je možda najgora od svih. Dakle, ove stvari jesu ovakve kakve jesu. I s njima se često susrećemo. Ali treća stvar je najgora od svih, po mom osobnom mišljenju. A to je irelevantnost smisla. Da smisao postaje nebitan. Nada mora imati svoj smisl. Nada ima smisla. I nada je utemeljena u smislu. I ako je smisao nebitan, to nema ni nade. Što to znači relevantnost? Ovo nije bitno. Ove stvari nisu bitne. Najbitnije je ovo, onda za 5 minuta ni to nije bitno. Mislim, možete i danas vidjeti 100 stvari. Počevši od nekakvih banalnih svakodnevnih stvari pa do možda nekakvih stvari koje određuju život cjelokupnog društva. Niš nije bitno. Možemo mi bez toga živjeti.
Svaka čast, može se živjeti, ali kako? I upravo zbog toga kaže sveti Augustin u svome dijelu o Božoj državi, da nas kršćane nada čini kršćanima. Dakle, nas kršćane nada čini potpuno kršćanima. I upravo zbog toga je jako važno da budemo svjesni toga. Ako smo ljudi nade, onda ja mogu reći za sebe, ja sam kršćanin. Ako sam čovjek beznađa, ako sam čovjek koji je sve bez veze. Nešto meni kao kršćaninu fali. Ili bolje rečeno, još imam dobar put za proć dok postanem kršćanin. No nemojmo zamijeniti nadu za optimizam. Vjerujem da znadete onu priču o polupraznoj ili polupunoj čaši. Onaj ko je optimist, on će reći, da, čaša je polupuna. Onaj ko je pesimist, on će reći, čaša je poluprazna. Nada ne znači da sam optimist. E sad će neko, kako ne znači da sam, pa moraš biti optimist. Optimizam ne znači nužno nadu. Optimizam često se pretvori u kreveljenje. Optimizam se često pretvori u iracionalnost. Dakle, gdje je čovjek optimist pod svaku cijenu. Zaboravljajući pri tome da nada, svoj smisao, ne vuče iz nečega što je iracionalno, nego vuče baš iz biti čovjeku, koja je duboko u sebi racionalna, jer je um dar od Boga. I zato nemojmo se ući u to razmišljanje, kao što nas je Papa Franjo pozvao prošle godine kada je imao svetu misu u domu svete Marte, pa je govorio upravo o toj temi. Kad je rekao, nemojmo zamjenjivati optimizam za nadu. To su dvije stvari. Zato se pitamo, je li nada, je li vjera nešto što određuje moj život? Ili pak je to tek nekakva informacija u ovome vremenu u kojem se informacije brzo razmjenjuju? I danas jedna informacija je sutra već zastarjela. Pa danas, pa već za mjesec dana, ako ti neko dođe sa nekakvom forom, onda mu kaže, stara fora, to već svi znamo. Dakle, je li u ovome vremenu to tek informacija koju su već prekrile i nadišle novije informacije? Je li to nada? Je li za mene u mome životu nada nešto univerzalno? I upravo zbog toga mi kažemo da je nada duboko katolička. Svi znadete, vjerujem, i da ste to čuli. Dakle, da je nada univerzalna. Katolički znači sveopći. I upravo zbog toga nada ne može biti individualna. Dakle, da se ja nadam samo za sebe i da zatvorim nadu u okvire moga bića, mojeg životnog puta i mojega postoje. Za nas vjernike, nada koja svoje uporište ima u Isusu Kristu postaje upravo ono što je Isus Krist bio za čovjeka. On je otkupio sve. I s time nada postaje nešto što je dano i što ja živim za sve. Rekao mi Arik da malo spomenem zašto uopće se mi okupljamo na takve događaje kao što je susret Hrvatske katoličke mladeži ili susret mladih koji će nagodinu će biti kod njega u Poljskoj, vjerujem da je on već uzbuđen zbog toga. Svjetski susret mladih u Poljskoj će biti iduće godine. Zašto se uopće okupljamo? Je li to sad nekakva ono kao što bi, evo sad su bili pa razgovarali ili u stvari svađali se, bolje rečeno, oko onoga hoće li biti vojna parada ili neće biti vojna parada sad za dan ovoga koji se zove ovoga, kad proslavljamo Oluju. Dakle, na taj način pokazujući da želimo demonstrirati neku silu. Jesu li ta okupljanja trenutak u kojem sad Katolička crkva želi pokazati kako oni imaju silu okupiti 30.000 mladih, kao što je bilo recimo u Dubrovniku, 30.000 mladih smo mi okupili, tamo vidiš šta je to. Ili vjerujem da će u Krakovu, odnosno u Poljskoj, biti možda i više od 1 ili 2 miliona mladih. Znate šta je 2 miliona mladih? Ludnica. Je li to bit našega okupljanja? Ne. Bit našega okupljanja je upravo to. Dakle, da živimo tu univerzalnost koja postoji u onome što je krepost našega života. I kad govorimo o nadi koja je krepost,
Ona je univerzalna. Ona je stavljena svima. Ona je u onome, na načinu na koji je mi, kršćani, promatramo, ona je odgovornost prema čitavome svijetu. Dakle, prema svakome čovjeku. Tu se nada ispunja. U odgovornosti prema svakom čovjeku. I prema onima koji su došli večeras ovdje, ali i prema onima koji će vas možda negdje na faksu ili u studentskom domu, oni koji ste tamo ili na nekom drugom mjestu, čak i šprdati što ide tamo. Ja, vidi ga, pop, časna, ovako, ide tamo se moliti, takve stvari. Moja nada mene čini odgovornim i prema tom čovjeku. Ja ne smijem i ne mogu staviti zid i reći, ja sam sad neki vjernik, on je nevjernik, ne zanimaš me, talk to the hand. Tu je ono što znači da je nada univerzalna. Da je nada mene čini odgovornim za čitav svijet. Sveti Bernard iz Clairvaux, jedan monah, tamo negdje iz 7. stoljeća, je u svojim dijelima pisao o životu monaha. Vjerujem da znate tko su monasi, to su ljudi koji žele najčešće u samoći osobnoga iskustva i tako dalje, povezivanja s Bogom, i u samostanima žive onu blizinu i onaj poziv kojim je Bog pozvao onoga mladića. Dođi, ostavi sve, idi za mnom. Ali sveti Bernard kaže da postoji velika sličnost, odnosno stavlja znak jednakosti između dvije stvarnosti koje bi se nama učinile da su različite. Jedna je contemplandes, odnosno oni koji mole, oni koji kontempliraju, oni koji su se povukli i dopustili da njihov svijet bude Bog. I oni koji su laborantes, odnosno oni koji djeluju, koji čine. Stavlja znak jednakosti iz vrlo jednostavnog razloga. Jer molitelj i čini. Onaj koji čini, on je i molitelj. I zato mi ne možemo, kada govorimo o nadi, kada govorimo o nadi i vjeri i ljubavi i tako dalje, o tim krepostima, ne možemo otići od te stvarnosti. Ako ja molim, ako se ja predajem Bogu, ja tada nužno sam pozvan i činiti. Ja ne smijem ostati na mjestu. Jer nada me tjera dinamično živjeti. Vjerujem da svi se sjećate i gledate i znadete iz povijesti da su postojali različiti ljudi koji su pokušali donijeti čovječanstvu spasenje po svojoj nekakvoj ideji ili po revoluciji i tako dalje. Počevši tamo još od Bacona pa nadalje preko ne znam, preko Francuske revolucije, pa preko famoznih Marksa i Engelsa, jel'a? Pa onda poslije toga je došao i onaj sa brčićima i tako dalje i tako dalje. I njegov pajdo iz Italije, jel? Ima ih više. Ovoga kako se zove. Dakle, gdje su pokušali nekakvim različitim idejama staviti pred čovjeka ideju o nadi koja proizlazi iz povjerenja u čovjeka. Dakle, ukoliko se ja uzdam u ono što čovjek čini, ono što može čovjek načiniti, recimo, Marx se uzdao u to da jednoga dana kada dođe diktatura proletarijata, pa kada on, proletar, postane glavna i osnovna imenica ljudskog društva, onda će jedno vrijeme biti potrebno da neko malo daje zakone i upravlja kako će se živjeti, a onda će se sve to negdje izravnati i svi ćemo postati ono, svi smo isti, svi ćemo živjeti super i tako dalje. Međutim, to se nije dogodilo. Čovjek se ne može spasiti. Nada ne može doći čovjeku po čovjeku, po drugoj osobi, po drugome biću, koje je isto poput mene potrebno nečeg višeg. Za nas kršćane nada dolazi jedino na taj način. Dolazi po Isusu Kristu. I po tome što ja činim ono što Krist čini. I ako se želim nadati, moram se nadati u Isusu Kristu. I zato je zajedništvo koje ja ostvarujem sa Isusom i zajedništvo koje nastojim i trebam ostvarivati sa zajednicom u kojem živim. Ne na način revolucije, pa onda imate, možda ima i neko od vas kod kuće majicu sa onim Che Guevarom, kako se zove, i ekipom iz tamo Kube, iz Bolivije i ostalih srednjoameričkih i južnoameričkih država,
ludnica, kako se zove, ali ne na taj način. Taj način samo dolazi do toga da se izmijeni diktatura sa diktaturom. Nego do, ono što je bitno je da dođe do promjene onoga što je bit čovjekova. I zato tu dinamiku nade ja iskorištavam ili pozvan sam iskorištavati na način da mijenjam sebe, mijenjam ljude oko sebe i svijet oko sebe. A kako to mogu učiniti? Prva škola nade je molitva. Bez molitve jednostavno mi ne možemo pronaći načina gdje ćemo saznati kako se nadati. U molitvi i u tom sjedinjenju, u molitvi s Bogom, mi dobivamo sve ono što nam je potrebno za nadu. Druga stvar, nada se uči kroz djelovanje i kroz patnju. U svakoj stvari u životu postoji patnja. Od onih najljepših, od majke koja donosi u ovaj svijet svoje dijete, prolazi kroz najveću patnju koju može proći. Kroz boli, kroz suze. Da bi onome trenutku kada primi svoje dijete sve to nestalo. Dakle, do nade dolazimo kroz djelovanje i kroz patnju. I na koncu ono što je za nas kršćane jako bitno jest vjera u Božji sud. Jer Božji sud je pretpostavka za to da ću ja kao vjernik, kao čovjek učiti i vježbati se u nadi. I stoga evo, draga braćo i sestre, dragi mladi koji ste ove večeri ovdje u crkvi, došli i pokloniti se ovdje pred Gospodinom u euharistijskim darovima, ja vas pozivam na jednu istinsku nadu. Ne na nadu tržišta, dakle svih onih stvari o kojima sam malo prije govorio, ne na nadu koja je puki optimizam, ne na nadu koja se u sebi izgrađuje kroz nekakve izvanjske znakove, kroz to što sam ja sada, juhu, sretan sam, jej, i takve nekakve stvari. To je sve lijepo, divno, krasno, ali nema tu svoju potrebnu dubinu. Izgrađujte svoju nadu baš onako kako ćemo mi nastojati kroz ove dvije godine koje su nam preostale do susreta u Vukovaru poručiti mladima cijele naše domovine. Krist, On je nada naša. A isto tako i na onaj način na koji nas Krist uči toj nadi, kada je na brdu blaženstava izrekao svoje blaženstva čovjeku, koja baš duboko ocrtavaju ono što je Božja nada. I upravo pod geslom blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe, dogodit će se iduće godine i u Poljskoj svjetski susret mladih. Pa evo, ja vas pozivam da već, iako se možda to čini da je to neko vrijeme ispred toga i sad imate sigurno mnogo drugih stvari oko kojih morate se truditi i za koje morate raditi, ali ja vas pozivam na to da doista kroz ovo razdoblje se ohrabrite, evo, za poći i u Poljsku, tamo kod Patra Areka, tamo će sigurno biti jako lijepo. A isto tako pozivam vas i da se uključite, jer će biti to sigurno potrebno i po svim vašim župama će doći i različite obavijesti i sve ostalo, da se uključite u organizaciju i organiziranje susreta mladih u Vukovaru. I da na taj način doista pokažemo da nada za nas u Hrvatskoj nije umrla. Bez obzira na sve stvari koje se događaju, bez obzira na činjenicu da postoje tolike negativnosti koje čine da se naša nada možda može rasprsnuti kao mjehur od sapunice. Ali nada se ne nalazi u čovjeku, nada se ne nalazi u tim stvarima. Naša je nada u Isusu Kristu. I ako zajedno s njime činimo promjenu svoju i svijeta oko sebe, tada će ona biti stalna. Pa evo vas pozivam da evo kroz ove dvije godine doista nastojimo oko toga, mijenjamo najprije u nadi sebe, a onda zajednički djelujemo i činimo što možemo kako bismo promijenili sve ono što nije dobro u svijetu oko sebe. Amen.